tjedna i sve. Ništa se nije promijenilo od 1. prosinca kada se o tome raspravljalo u Hrvatskom saboru. Toga dana sam u pokušaju da zaštitim Ustav, da zaštitim dignitet Hrvatskog sabora koji je već dovoljno narušen, u pokušaju da zaštitim i kolege zastupnike, makar se s njima o mnogo čemu i ne slažem, čiji se klubovi lome i dijele jer im eto neko stišće ruku, zavrće im iza leđa i kupuje ih na razno razne načine, predložila sam zaključak kojim se vlada obvezuje da sjedne za stol sa predsjednikom države da zajedno postignu nekakav dogovor jer ih naprosto ustavno to obvezuje i na sukreiranje vanjske politike i na brojne druge stavove koji su važni da su unisoni ako ne želimo biti jedna posrnula država koja donosi odluke kojima se čak i njezini vlastiti građani protive. Očito nije bilo političke volje da se tome pristupi na takav način, zato što je sve ovo jedan dnevno-politički igrokaz između dva posvađana brda koji su svoj osobni animozitet stavili ispred državnih i nacionalnih interesa. To je jedan od razloga zašto u odnosu na odluku kakvu predlaže HDZ ne mislim se niti uključiti u glasanje. Tako sam to govorila od samog početka i tako će ostati i do dana glasanja. I vašu kolegicu u klubu također? Isto tako. Isto će postupiti kao i vi. Tako. Je li bilo pokušaja kupovanja glasova u glasanju? Meni nitko nije pokušao niti prič. Nije niti bilo potrebe, jer sve ono što mislim, sve ono za što se zalažem, govorila sam javno sa govornice u Hrvatskom saboru gdje je za takve govore i mjesto. Time sam se obraćala ne samo hrvatskoj javnosti i vlastitim biračima koji očekuju i znaju da ću ostati dosljedna, nego i drugim kolegama iz saborskih klupa koji su se lomili i plahutali s jedne strane na drugu. I to rade i danas. Uvjerena sam da postoje klubovi koji su javno komunicirali da će glasati ovako ili onako. Pitanje je što će se zapravo na dan glasanja dogoditi. Nekako mi se čini da ta dvotrećinska većina danas još uvijek ne postoji. Možda još jedno pitanje vezano za sjednicu odbora za prostorno uređenje koje upravo traje. Ministar Paladina kaže 12 konstrukcijskih obnova je do sada gotovo, ali će oni zato pojednostaviti proceduru za građane koji žele odustati od čekanja na obnovu i umjesto toga zatražiti novčanu pomoć. 2 godine od potresa na Baniji za 10 dana. Mene to ne čudi. Kada se prvi puta donosio zakon, pa kada su se i donosile njegove izmjene i dopune, samo 4 glasa u Hrvatskom saboru glasala su protiv. Bilo je od samog početka vidljivo da je zakon neprovediv, da obnove neće biti i naravno da je danas niti nema. HDZ-u obnova nikada niti nije bila prioritet, a sama činjenica da nismo uspjeli iskoristiti ona sredstva iz Europske unije koja su nam bespovratno dana da obnovimo makar zgrade javne namjere, govori o tome koliko Hrvatska zna upravljati sama sobom i voditi brigu o javnom interesu. Mene je svega toga sram i nimalo mi nije drago, ne likujem nad tim što sam od samog početka bila u pravu. Ili ako kolegica ima pitanje... Baš na nogome su pitanje, tako? Ne, mogu ja reći, jeste gledali utakmicu jučer i jesam. Imate li još uvijek vjere da možemo dobro? Pa, moram reći da se ja baš i ne razumijem puno u nogomet. Gledala sam utakmicu, emotivno sam i proživjela, ali meni se čini da smo mi već postigli jedan sjajan rezultat. Za mene to nije mala stvar. Neovisno o tome kakav će biti ishod na ovoj utakmici koja nas već čeka, ja bi našim vatrenima već sada htjela čestitati. Što se tiče ovog poraza, mislim, on je samo prolazna stavka. Glavu gore i idemo dalje. Veselit ćemo se kakav god bio ishod sljedeće utakmice.